Pozdrav ljudi, danas je 28. januar i upravo vozim bale za ulice. Kao što vidite, ovo je posljednja bala, kockasta. Ovo je slama stara, a ovo je od ove godine slama. E, sada ću ovu između počistiti i slamu sve skupiti na jedno mjesto. I evo ljudi, slamu sam fino poslagao, počistio u jedan čošak. Tu izgleda ovako. Posljednja kockasta bala, sijena. I šta ću još danas morati da uradimo? Ovu rola balu prevesti kod ovaca. I ljudi, vrijeme je da dovezim balu, ali mi je izdao traktor, neće da upali. Pa sam odlučio da kačem ovu prikolicu za golfa, pa da izvučem sa golfa. Golf je 4x4, neće biti takav problem za njega. Ah.
Evo ljudi, zakačili smo za auto. Stočnu prikolicu za traktor, malu. Vidite ovdje. Ovdje je niz brdica. Jerba je stala. Niče ne nikud.
E, ljudi, ostala mi ovo ovdje da sredim još. Meso sam danas poskidao. E, onda, ove kosačice sve idu tamo. Ja tamo više neće trebati do jeseni. Baterija mi je pri kraju. Javim se kad završim. I evo, ljudi, uspio sam 8 kosačica ovdje da upakujem. Znači, ovo mogu da zatvorim. A evo i ovdje gdje su bile kosačice. Sada je sve pod špagu. Konačno sređeno. Rulo bala je tamo. I to je to, ljudi, za danas. Lajkujte video ako vam se svidio. I obavezno zapratite kanal. Pozdrav, ljudi.